julski dani i gužve u Neumu. Ovaj bosansko-hercegovački grad na Jadranu zadnjih nekoliko godina doživljava turističku ekspanziju, pa uz smještaj i mjesto na plaži turisti sve teže pronalaze i parking. To bi za svaku lokalnu zajednicu značilo priliku za profit, ali neumska vlast misli drugačije. Općina se još 2007. godine odrekla većeg dijela ove zarade u korist firme Nikole Konjevoda i njegovog brata Cvitana, člana općinskog odbora Hrvatske demokratske zajednice. Naime, umjesto lokalnog komunalnog preduzeća, njihova firma Bakus godinama ima koncesije na parkinge i ubire prihode sa gotovo svih javnih površina u blizini mora i uz nerazumno nisku koncesionu naknadu općini, svega 81.000 maraka godišnje. Općina i bivši načelnik Živko Matuško, koji je u vrijeme dodjeljivanja koncesije Bakusu bio predsjedavajući općinskog vijeća, do danas nisu objasnili javnosti na osnovu čega je obračunata ova naknada, kada u ugovoru nije naveden čak ni broj parking mjesta. Općinsko vijeće je odlučilo i o raspodjeli novca od kazni, koje također u potpunosti kontroliše Bakus. Prema toj odluci, ovoj privatnoj firmi pripada čak 80% prihoda, a općini ostatak. Novi načelnik Neuma, Dragan Jurković, kaže da nije upoznat sa detaljima iz ove koncesije, a bivši načelnik Matuško nije htio razgovarati sa novinarima. Za otplatu godišnje koncesione naknade Bakusu je dovoljan prihod od prodaje dnevnih karata u sezoni sa samo jednog parkinga na obali sa 100 mjesta. Preostali 1600 mjesta omogućava braći Konjevod ogromnu zaradu. Uz ovoliko mjesta na raspolaganju, konjevodi uz trećinu popunjenosti mogu zaraditi više od 740.000 maraka. No Bakus je u proteklih 11 godina prijavljivao prosječan godišnji prihod od svega 168.000 maraka. Uprkos svim pokušajima novinara Cina, konjevodi nisu htjeli razgovarati o ovoj temi. Prilikom dodjele koncesije 2007. godine općina nije imala mišljenje Ministarstva građenja i prostornog uređenja Hercegovačko-neretvanskog kantona, niti je zatražila saglasnost vlade, iako je to prema kantonalnom zakonu o koncesijama morala učiniti.